Dragi vrtlari, došao je novembar, mjesec kada se priroda polako sprema za zimu. Ali da li to znači da mi u bašti nemamo šta da radimo? Naravno da ne. Novembar je savršen mjesec za sadnju određenih biljaka koje ne samo da preživljavaju hladnije temperature, već i uživaju u njima. Sadnja u kasnu jesen može vam donijeti svežu berbu čim proljeće stigne, pa čak i prije toga. Ako želite bogat i zdrav vrt bez previše truda na proljeće, ostanite do kraja jer ćemo vam otkriti koje biljke će vaša bašta obožavati tokom hladnijih dana. Ali prije nego krenemo, pretplatite se na naš kanal, potpuno je besplatno. Hvala vam puno na tome. Pa idemo odmah da vam predstavim 5 biljaka koje možete posaditi u novembru. Prva biljka koja dolazi na listu je bijeli luk. Sadnja bijelog luka u novembru je odlična ideja jer hladni period omogućava formiranje jakih korijenova. Bijeli luk posađen na jesen bit će snažniji, otporniji na bolesti i spreman za bogatu proljećnu berbu. Jednostavno posadite češnjeve na dubinu od oko 5 cm i pokrijte ih zemljom, a možete dodati i sloj malča za dodatnu zaštitu. Crni luk je još jedna biljka koja voli hladnoću. Sadnja u novembru pomaže mu da se dobro ukorijeni i pripremi za brži rast u proljeće. Ova metoda je posebno korisna za manje sorte luka koje su idealne za ranu berbu. Postavite ga na dubinu od 2 do 3 cm i osigurajte mu dovoljno prostora kako bi mogao pravilno da se razvije. Za sve ljubitelje svježih listova špinat je odličan izbor za novembarsku sadnju. On preferira hladno vrijeme i može da preživi blage mrazeve. Posadite sjeme na dubinu od 1 cm i obezbijedite mu redovno zalijevanje dok se ne ukorijeni. Tokom zime špinat će polako rasti, a vi ćete ubrati svježu zdravu zelen kao jedan od prvih usjeva na proljeće. Zimska salata je biljka koja je sve popularnija među baštovanima. Ova salata može da izdrži niske temperature i blage mrazeve, a njeni hrskavi listovi su savršeni za brzu berbu na početku proljeća. Sadnja je jednostavna, sjeme se sije na dubinu od pola centimetra i za nekoliko nedelja već ćete vidjeti mlade biljčice koje preživljavaju hladne dane bez problema. Ako želite začinsku biljku koja podnosi zimu, peršun je sjajan izbor. Posadite ga u novembru i uživajte u svježem peršunu čim se temperatura malo povisi u rano proljeće. Peršun je otporan na hladnoću, a zimska sadnja omogućava mu da razvije dublje korijenje što ga čini otpornim na sušu i omogućava bogatiji prinos kasnije. Sadnja u novembru donosi mnogo prednosti. Biljke su snažnije, otpornije i zahtijevaju manje nego kada dođe proljeće. Zato ako želite da unaprijed pripremite svoju baštu za bogatu proljećnu berbu, ne propustite ovu priliku. Sadnja bijelog luka, crnog luka, špinata, zimske salate i peršuna sigurno će vam pomoći da ostvarite svoje baštanske snove. Dragi prijatelji, pošaljite ovaj video i vašim prijateljima, neka i oni otkriju kako novembar može biti ključan za sljedeću sezonu. Pozdravljam vas!